Kraći tjedan je bio pred nama, nakon utakmice na Poljudu, dva dana regeneracijska i ostalo su nam dva dana za pripremu utakmice sa Lokomotivom. Svaćamo ju maksimalno ozbiljno, koji sve ove do sada, bez obzira što smo i matematički riješili ostanak u ligi, što je bio prvi, osnovni, jedini cilj postavljen pred nas kad smo preuzimali momčad. Što se tiče igračkog kadra, nedostajat će nam sutra povrijeđeni Bačević Grgić, to je već stara priča. Znamo, Krstanović, Čanađija. Čanađija je danas na operativnom zahvatu trbušnog zida, on će biti spreman do početka priprema. Krstanović znamo da je prošli tjedan bio isto tako na operaciji koljena. Jelić je van stroja, Zirdum je isčašio rame, on će, ja mislim, sutra na pregled u Katarinu, da vidimo šta je to, da li je ozbiljnije ili nije. Njega baš prati peh. Priliku kad dobije odigra utakmicu na odličnoj razini, ali eto, uvijek ga snađe povreda neka ova mehanička. To je i Vidović je suspendiran zbog tri žuta kartona. Eto, to je što se tiče igračkog kadra za utakmicu sutra s ovom timu. Hvala treneru, Ivana, tvoja očekivanja za sutra. Pa, nakon ove teške i druge sezone za nas, sad smo u zadnje vrijeme skupili niz od dvije pobjede. Digli smo se, ali imali smo dosta nesreće do sad u dosadašnjim utakmicama. Sutra Lokomotiva, protivnik koji je dosta dobar, ali mislim da smo se spremili za njih, koji za svaku ostalu utakmicu jako dobro pripremili smo, sve smo analizirali i mislim da samo trebamo nastaviti igrati ovako kako smo igrali do sad i da sutra ne bi trebali problema. Hvala vam kolega, zvolite se biti. Možda imam. Pa evo, još tri kola do kraja, je li preostalo nešto motiva u vama i želje bolje za... Pa naravno da je preostalo, pogotovo sad nakon svega što se dešavalo, osigurali smo matematički ostanak. Sad imamo još tri utakmice, mislim da će svako od nas dati sve od sebe i da ćemo to htjeti privesti u što boljem svijetu do kraja. Lokomotiva u malo nezgodnom trenutku dolazi nakon visokog poraza, nezgodan za njih, je li to dobro za vas ili loše? Pa mislim da mi ne trebamo toliko razmišljati sad o Lokomotivi kako oni dolaze ovdje. Mislim da mi igramo kući pred svom publikom, spremni smo i mislim da će sve tu ovisiti o nama. Kako si ti proživio ovu borbu za opstanak, evo, ti si bio jedna od važnijih figura u toj priči? Pa nije mi prvi put da se borim za opstanak, borim sam za opstanak i u Cibali. Sad ovdje, a mislim da ova ekipa ima puno bolje kvalitete nego u poziciji koje se trenutno nalazi. Ali evo, hvala Bogu, izvukli smo to na maksimalno mogući način i osigurali opstanak. I mislim da u iduće sezone, da će se nama vratiti ovo boje u drugačije prilici. Za trenera još onda, ja mogu detalji o Krstanoviću i Jeliću, kad očekujete povrata Krstanovića i što je konkretno s Jelićem? Jelić ima upalu ahilove tetive i ja mislim da neće biti do kraja prvenstva, vidjet ćemo da će ići u trening. Maksimum, ako nije na 100%, naravno ga nećemo koristiti. Ni sutra sigurno, a i tako u ponedjeljak je već sljedeća utakmica sa Rudešom i zadnje kolo je Rijeka. Što se tiče Ivana, tu je bio artroskopski zahvat, povreda meniska, gdje je menisk šivan jer bi već u štetu prouzročio da ga se izvadilo čitavog, ali samim time što je šivan, onda će biti malo duži oporavak, 2 do 3 mjeseca, tako da Ivan neće ni na početak priprema moći se uključiti u normalan rad s momčadi, ali očekujemo ga tamo polovicom 8. mjeseca da bude s momčadi. To su ono neke prognoze liječničke. Vidjet ćemo kako će se to sve ponašati, taj rehabilitacijski postup. Dobro. Tekma s Lokomotivom, evo, s obzirom na puno izostanaka, možete možda malo mijenjati formaciju, prilagođavati nešto? Što se tiče formacije, vidjet ćemo, imamo još današnji trening.
Ovo smo specifično smo igrali u Splitu, gdje smo se podredili malo suparniku, kako da što bolje ih limitiramo, pa smo igrali sa tri igrača u zadnjoj liniji. Vidjet ćemo kako ćemo sutra, ne bi otkrivao previše. Znam samo da ćemo kroz ova tri kola probati osvojiti što više bodova svakoj utakmici, prionuto onako kako smo i do sada, kad nam je visio mač nad glavom ostanka u ligi, ali ćemo za sve to probati davati šansu svima ovima, poglavito tu mislim na mlađe igrače koji su do sada bili u drugom planu. Tako ćemo i sutrašnju utakmicu iskoristiti za to, a isto tako i one sljedeće dvije, Rudeš i Rijeku. I tu je prilika da nam ti svi igrači koji su možda nepravedno i bili zapostavljeni kroz ovaj dio polusezone, da nam pokažu da zavređuju veću minutažu, da zavređuju braniti boje ovog kluba i na kraju kraja da se možemo na njih osloniti i na iduću sezonu. Jel razmišljate već o prijelaznom roku? Svakako, da razmišljamo i da snimamo situaciju na tržištu, gledamo koji su to igrači koji bi nam mogli donijeti još dodatnu kvalitetu iduće sezone. Snimamo i situaciju u omladinskoj školi oko naših mladih igrača. Spomenuo sam i ovi igrači koji su sada u kadru seniorske momčadi i oni su pod povećalom. Dobit će priliku ove tri utakmice, tako da tu je sve na njima da se pokažu da na njih klub ozbiljno može računati u budućnosti.